Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u novi podcast Sport Klub Televizije. Rukomet je ponovno naša tema. Zadovoljstvo mi je pozdraviti mog današnjeg gosta, to je predsjednik rukometnog kluba RK Nexa iz Našica, Josip Ergović, s kojim ćemo popričati o brojnim temama u hrvatskom rukometu. Josipe, lijep vam pozdrav i dobrodošli u naš podcast. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste, da vas pitam za početak, jedno turbulentno razdoblje za vas kao za prvog čovjeka Nexa, prije svega, je li zdravlje u redu, je li vas osobno zaobišla ta pandemija koronavirusa? Da, zdravlje je u redu, hvala na pitanju, ja sam dobro, iako ljudi koji me sreću često sa žaljenjem prema meni prilaze, joj Josipe, pa eto, nisi uspio, opet su te ovi pobjedili, prevarili, ja sam zapravo vrlo zadovoljan, jer vidim da ipak radimo na nečemu dobrom i mislim da su moja uvjerenja pravilna i za to, zbog toga sam zadovoljan. Što se zdravlja tiče koronu, ja osobno nisam imao, zajedno sa rukometašima i članovima kluba sam išao vaditi antitijela sada u subotu i na niskoj sam razini, tako da se i dalje moram osobno čuvati. Dobro. Josipe, recite nam onako neki presjek, koliko ste vi već dugo u rukometnom klubu Nexe, kako je izgledao vaš put i kako se nosite s tom ulogom prvog čovjeka kluba koji je već evo nekoliko godina u itekako primjetnoj uzlaznoj putanji? Ja sam 2005. godine sa 25 navršenih godina postao član izvršnog odbora rukometnog kluba Nexe ispred naše tvrtke koja je, se rukometni klub zvao Našice, ali smo i tada već bili najveći financijer i sponzor kluba. I tada sam se uključio i odmah smo 2005. na 2006. sezonu, znači 2006. smo ušli iz druge lige u Premier Hrvatsku ligu. I nakon toga smo, u toj sezoni sam, odmah su me dečki koji su entuzijasti koji su vodili taj klub, imenovali me za dopredsjednika kluba, a tadašnji predsjednik Darko Mikičić je i dalje ostao predsjednik kluba i te sezone smo završili kao sedmi na tabeli, na tabeli Hrvatske Premier lige, što je bio izniman uspjeh, jer to je bila iznimno jaka liga gdje je bilo pravilo da domaćini pobjeđuju, a gosti gube i praktički sa nekom pobjedom u gostima odmah ne ispadaš iz lige i ideš malo višlje. Sezonu poslije smo završili na trećem mjestu i za vječnog prvaka Zagreba, ali tada drugog najjačeg kluba Perutnina Pipo IPC, čiji je to bio klub od tadašnjeg predsjednika Kavrana. I onda od sezone 2008-2009, znači od 2009. godine, smo vječni vice prvak Hrvatske, znači svake godine smo drugi u Hrvatskoj. I od 2008. godine svake godine igramo EHF kup, koji je ove godine i najjači do sada, preimenovan u Europsku rukometnu ligu, tako se zove, i eto, to je naš neki put evropski i uglavnom naš klubski put od druge lige pa eto do osmine finala Europske rukometne lige. Prije dvije godine smo igrali i četvrt finale EHF kupa gdje smo sa Fukse Berlinom za jedan gol nam je izmaklo i Final Four. Sad kad ste spomenuli, vi ste cijelo vrijeme u tom EHF kupu, znamo kako izgledaju te neke formalne promjene sustava, dakle preimenovalo se natjecanje, više klubova sudjeluje. Vi kao predsjednik kluba, kako vama izgleda ta promjena, što je to za vas promijenilo, što kao klubu Nexeu mijenja to preimenovanje i promjena formata iz EHF kupa u Europsku ligu, je li to po vama bolje ili lošije za to natjecanje? Pa, to je po meni jedna izvrsna stvar. To se sada često naziva mala liga prvaka. Znači, ova originalna liga prvaka je smanjena na 16 klubova, gdje je, ajmo reći, doslovno elita, manje više. I svi drugi klubovi, znači najjači drugi klubovi, njemački i francuski prvenstveno, jer Njemci i Francuzi u ovoj velikoj ligi prvaka imaju samo po dva predstavnika. Mi znamo koliko ima jakih francuskih i njemačkih klubova. Svi ostali moraju sudjelovati u Europskoj rukometnoj ligi. Mi smo morali igrati kvalifikacije za tu Europsku rukometnu ligu, jedno kolo, koje smo, mogu reći, drugi najjači klub iza Barcelone, španjolski, izbacili Bidasoa Irun. I tu smo, tako i na taj način smo ušli u tu Europsku rukometnu ligu među 24 kluba.
ajmo reći, ako je 16 klubova u Ligi prvaka i 24 u ovoj Europskoj ligi, onda možemo reći da smo mi zaista među elitom 40 najboljih europskih klubova u Europi. Josipe, sad nevezano za rukomet, je li Nekse kao grupa, kao grupacija osjetila pritiske uvjetovane ovom pandemijom korone? Jeste li imali kakvih velikih gubitaka? Kako je sa financijske strane bilo poslovanje u 2020. pa i do sad u ovoj 2021. godini? Onako neki okvirni odgovor, to su sad već teme, malo izlazimo iz sporta, ali eto, kratko. Vrlo kratko. Samo ću reći da smo imali veliku sreću da građevinski sektor uopće nije ga dotakla kriza do sada. Znači, kompletan građevinski sektor u Hrvatskoj, i nije to samo građevinski. Vidim ja tu i sve tvrtke koje se bave nekim održavanjima, tehnikom. Jednostavno, niste to osjetili, tako i mi. Mi smo se, naravno, kad počela pandemija, zabrinuli i odmah smo neke krizne korake počeli predviđati što bismo trebali postići i što će se dogoditi. Ali zanimljivo je da spomenuti da nam je prošla godina bila rekordna, znači u svim pokazateljima, pa tako i u ostvarenom financijskom rezultatu. Znači da imamo izvrsne rezultate i da je tvrtka iznimno stabilna, a do sada, evo, četvrti mjesec je građevinska sezona, tek se zahuktava. Vidimo da bi ova godina mogla biti čak i jača od prošle. Tako da, znači, što se vas tiče, korona se može nastaviti, jel? Pa ja bih volio da se prekine. Ja se usuđujem se reći da nema korone, da bi to bilo tolika velika potražnja za građevinskim materijalima na tržištu da vjerojatno mi ne bismo mogli to sve ni ispratiti. Nadam se da će korona čim prije završiti, ali srećom nas financijski nije ni okrznula. Ok, nek se onda tako i nastavi. Ajmo se vratiti sad na rukomet, na Nekse. Još jedna odlična sezona. U Europi ste, nažalost, ispali u osmini finala, i sami ste rekli, samo dva kluba iz Njemačke idu u Ligu prvaka. Vas je dopalo da u prvoj rundi knockout faze igrate sa moćnim Levenom. U Njemačkoj ste izvukli remi, presudila su ta dva pogotka za ostatka na domaćem terenu. Kako su igrači i kako ste vi kao klub doživjeli ovu europsku sezonu? Europska sezona je bila uspješna i možemo reći da smo postigli svoje ciljeve. Najbitnija je bila ta utakmica koju sam spomenuo protiv Bidasoa Irun, jer da tu nismo prošli, to bi bila jedna, mogu reći slobodno, katastrofa za rukometni klub Nekse, jer se prvo kolo SEHA Lige igralo u 12. mjesecu i mi praktički do SEHA Lige i do ovog prvenstva koje je odgođeno ne bi imali ništa, što znači da bi mi praktički ostali bez svih utakmica. Ovako smo to dosta dobro odradili, zadovoljni smo, možda je moglo biti i boljih rezultata, ali kad pogledate u svoj toj pandemiji koliko smo mi imali isključenih igrača i putovali bez novih igrača na gostovanja, mi smo zapravo završili tamo gdje je realno da završimo, na četvrtom mjestu u grupnoj fazi, iako je moglo biti šanse i za treće mjesto, ali eto, u osmini finala smo pokazali da se sa prvakom iz one grupe, znači Rijeka-Kad Leveno, možemo nositi ravnopravno. Može ostati žal što nismo prošli dalje zbog utakmice u Našicama, gdje smo bili bolji nego što sugerira rezultat, ali opet ponosni smo što smo dokazali i sebi, prvenstveno sebi, da mi možemo u dvije utakmice ravnopravno igrati sa takvim protivnikom. Je, stvarno, Leven je institucija i njemačkog rukometa i odlično ste se držali. Kažem, ta dva pogotka se odlučila, šteta. Da, kad gledate jedan Uwe Gensheimer, Andre Schmidt, kad se moraju dobro poznojiti do zadnje sekunde i tako slaviti tu njihov prolaz, i Andrej Šmirid je osobno došao u našu slačionicu, rekao: dečki, ja vam čestitam, svaka čast, lavovski ste se borili i morali smo se iz petnih žila potruditi da vas prođemo. To isto neko priznanje i našim igračima. Pa i Šmit je možda ostao iznenađen. Vidio ždrijeb, ko je sad ovaj Nekse, izbacit ćemo ih ovako, a na kraju do zadnje sekunde. Da, tako. Ok, ajmo malo proći. Hrvoje Horvat, ove sezone ste ostali bez njega, novi izbornik naše reprezentacije. Hrvoje je u stvari napravio najveći uspjeh u povijesti ovog kluba. Spomenuli ste, igrao je to četvrtfinale bivšeg EHF Kupa. Kako gledate na njegov period u Nekseu i kako ste vi primili vijest da odlazi i da morate pronaći novo rješenje, u kakvim ste se odnosima rastali? Znači, Hrvoje Horvat, kada je dolazio prije više od 5 godina, je bilo na moj zahtjev. Ja sam jako želio njega, jer sam ga pratio u rukometnom klubu
Dubrava, to je čovjek koji njeguje jedan moderan rukomet, kojem je obrana, neću reći najvažnija, ali vrlo važna, ali koji nije mu strano ni potegnuti 7-6, na koji se nekad svi naživciramo, ali koji ima jedne moderne poglede na rukomet i osobno sam ga kontaktirao i vrlo brzo smo se on i ja dogovorili. Tu je eto, proveo gotovo pet sezona i naravno da je prvotno bio mali šok kada je i on sam najavio da bi volio otići u reprezentaciju, a da iz saveza inzistiraju, makar je to kratki period, ta 2-3 mjeseca, da mora biti profesionalac, da ne može ostati u klubu ni do kraja sezone. A s druge strane, opet bismo ponosni da je rukometni klub Nekse dao izbornika hrvatske muške reprezentacije, to je velika stvar i nismo mu htjeli stati na put. I kažem, sretni smo zbog njega. I nekako moram reći ipak da se mi smatramo već dovoljno velikim klubom da uvijek razmišljamo o opcijama i da uvijek imamo neku rezervnu opciju, ne daj Bože neke bolesti, odlaska kao što se ovaj dogodio ili nečega, uvijek moraš imati saznanje što se događa na tržištu, gdje ima slobodnih trenera, tko bi mogao, ajmo reći, se s našom vizijom složiti i nekako poboljšati nas u tom našem smjeru, tako da smo vrlo brzo reagirali, kao što ste vidjeli, s Brankom Tamšem, koji je tada bio slobodan, smo se vrlo brzo dogovorili i evo, pokazuje da smo se jako dobro snašli i da je on nastavio, naravno u svom smjeru, malo promijenio neke stvari, ali da smo dobro odlučili i da smo jako nastavili dalje. Zanima me sad jedna stvar. Rekli ste u ovom zadnjem odgovoru da je savez tražio da gospodin Horvat vodi samo reprezentaciju, ne i klub. U slučaju da je Hrvoje htio nastaviti voditi Nekse, bi li mogao postati izbornik? Evo, jedna čudna odluka. Znamo da je svojevremeno Lino Červar bio i trener PPD Zagreba i izbornik reprezentacije. Da je Hrvoje Horvat odlučio da želi ostati u Nekseu, on ne bi bio izabran za selektora, to je za izbornika reprezentacije, to je sigurno. Je li to malo licemjerno od saveza s obzirom na Červara i njegove mandate koje sam sad spomenuo? Pa čujte, ja ne mogu sada insinuirati šta bi bilo da je on bio trener u Zagrebu, što bi bilo. A s druge strane, rečeno je da se sve glave moraju skupiti, da je ništa nije bitnije od prolaska na olimpijadu, što se slažem, i da se mora apsolutno posvetiti tome, a mi smo u tom periodu imali teške utakmice u EHF ligi, europskoj, tako da ovo vaše pitanje je na mjestu, ali optužiti nekoga za tako nešto ja ne mogu jer ja to ne znam. Ali dobro pitanje, šta bi bilo da je bio u Zagrebu, a ne u Našicama? Da, nećemo doznati odgovor još neko vrijeme, očito. Ja ga isto jednostavno ne znam. Je. Klub je preuzeo Branko Tamše, rekli ste promjena gotovo da se ne vidi i Tamše nastavlja s odličnim rezultatima. Kako je došlo do tog dogovora, tko je povukao konce i kako ste vi do sad zadovoljni sa novim prvim čovjekom na klupi? Ja Branka Tamša znam 10 godina kada je bio trener u Gorenju i kada su gostovali u Našicama. Kod nas je tada bio Kasim Kamenica trener i Branko Tamše je tada bio mladi trener 32-3 godine. Tada smo se upoznali, nakon toga sam se nekoliko puta sreo s njim i svidio mi se i njegov način rada i u razgovoru njegov način razmišljanja. Vedran Zrnić mi je, kada smo saznali da će nam Cveba otići, a to je sve to je bilo u 1-2 dana, preporučio Tamša, nazvao ga je. Oni inače su imali nekakav kontakt i ranije jer su bili i svoji igrači. Svoji igrači su bili, da. Svoji igrači, a onda mu je bio i pomoćni trener kod Obrovana. Tako da je on njemu prezentirao našu viziju. Tamše, ono što me iznenadilo, ne da je znao da mu se svidilo taj prijedlog, nego je on znao i sve naše igrače po imence i otprilike ko je kakav, znači on je nas pratio. Vrlo brzo je došao u Našice i možda zvuči čudno, ali mi smo se stvarno dogovorili za 10 minuta. I to na 2,5 godine. Odlično. E sad, dolazimo do teme koja je ovih dana podigla puno prašine u hrvatskom rukometu. Početkom ovog mjeseca, ostvari tjedan dana je od toga prošlo, PPD Zagreb i Zagrebački rukometni savez uputili su HRS-u
zahtjev da se prvenstvo prekine. Je li u tom zahtjevu, mene zanima, odmah bilo jasno da oni samo privremeno žele odgoditi natjecanje, kako je kasnije direktor Šupuković pojasnio, ili su ga htjeli baš prekinuti? To je detalj oko kojeg su se lomila koplja, koji je u stvari jako bitan u cijeloj ovoj priči. Ja to ne mogu točno znati, ali mogu prenijeti što sam čuo od drugih ljudi da su govorili. Zaista ne mogu znati što željeli. 2.4. je došao njihov taj prijedlog. Znači, mnogi su zaista pomislili da je to neka 1. aprilska šala, ali 2.4. je na datumu. Tako da, i onda je došao Uskrs, nismo znali kako se snaći, što raditi. Znači, bilo je priča, ali govorim, to su priče koje nisam ja izmislio, koje sam čuo. Da su imali razmišljanja, pa gledaj, sada je pandemija, pa ajmo mi sve to završiti u 8. mjesecu, kad njima dođu pojačanja, pa da to riješimo puno lakše, mi se bojimo Nexa, oni su jači od nas, pa pogledaj u Evropi, oni su, to jest Nexa je napravio izniman rezultat, a mi imamo 14 izgubljenih utakmica i to neke s velikim razlogom. Ponavljam, to je ono što sam čuo od više ljudi, što nisam izmislio i ne mogu reći što su oni željeli. Znači, ja, ono jedino što piše u njihovom zahtjevu decidirano, a to nije zahtjev od Zagrebačkog rukometnog saveza, nego taj 2.4. što su oni slali na sve klubove Premier Lige gdje su mislili da će ih svi podržati, a tamo piše predlažimo obustavu natjecanja do daljnjega. Dobro. Evo, dosta zanimljivo, dosta zanimljivo. Crno na bijelo imamo svi te dokumente, tako da, na mailu. Doduše, još jedna je zanimljivost, da u rukometni klub Nexe nije taj zahtjev došao u sve druge klubove, pa su mi proslijedili. To je bilo moje iduće pitanje. Vi ste, dakle, istaknuli kako je direktor PPD Zagreba, Vedran Šupuković, svim klubovima, osim vama, poslao taj dopis u kojem su se, koliko sam shvatio, klubovi trebali izjasniti da li se slažu s njihovim prijedlogom ili ne, nakon čega bi onda taj dopis išao u HRS. Evo, kako se to odvilo, još par rečenica o tome. Da, poslan je svim klubovima osim nama, ali razlog je pandemija. Valjda smo mi imali na pandemiju. Nakon toga je od Zagrebačkog sportskog saveza opet došao takav sličan prijedlog, vidjeli ste, malo proširen, da se odgodi prvenstvo, jer se treba misliti na zdravlje igrača i da se trebaju svi procijepiti. Opet ga mi nismo dobili, a po mojim informacijama drugi klubovi ga opet jesu dobili. Tako da je to vrlo, vrlo zanimljivo. I to je bio dopis upravnom odboru gdje se predlaže prekid prvenstva zbog zdravlja igrača i da se trebaju svi procijepiti. Vi ste i sami istaknuli u komentaru ili taj dan, bio je 7. travanj ili kad je već donijeta odluka 8. Kako je Nexe u jednom periodu imao čak 9 igrača na koje nije mogao računati zbog pandemije COVID-a. Jeste li vi tad imali ikakve zahtjeve ili ste se jednostavno nosili sa situacijom kakva je tad bila i kakva je iskrsnula u tom trenutku? Mi malo je krivo prenešeno, nismo imali u jednom periodu 9, imali smo 6, a 9 smo ukupno imali pozitivnih. Doduše, sada kada vidim, znači 17 članova našeg kluba i stručnog stožera ima antitijela, što smo vadili u subotu, ali ovo je što se znalo na testiranjima. Mi smo imali jedan problem da smo trebali jedan utorak, nije bitan datum, početkom, zapravo u 10. mjesecu, putovati u Alingsas. I srećom je da igrači nisu imali kontakt prije tog testiranja. I znači, pokazalo se da smo morali ići bez 6 igrača u Švedsku. Rezultate smo dobili u nedjelju navečer, u ponedjeljak ujutro smo imali čarter koji smo rezervirali i koji treba i platiti, koji nije baš jeftin za Švedsku. I mi nismo znali što da radimo, iskreno, i zbog Croatia Airlinesa, i zbog nas, i zbog EHF-a. Zvali smo u EHF, rekli su, ako ikako moguće, igrajte. Znači, da smo mi odustali, to nismo tada znali, ali da smo odustali ne bi mi izgubili 10-0, našao bi se drugi termin, vjerojatno bi se moralo ići na 2 meča, jer je našom krivicom, bez obzira što je COVID kriva, ne mi, vjerojatno bi morali ići na 2 meča u Švedsku tamo odigrati, jer nije bilo drugačije vremena. Mi smo odlučili idemo. Testirali smo igrače brzim testovima ponovo u Našicama, pa u Švedskoj, bili su negativni, mi smo otišli i
Sreća je bila da smo čak i pobijedili i to sa lijepom razlikom. Nakon toga smo u 12. mjesecu opet imali nešto pozitivnih igrača na PCR testu, ali većina njih su zapravo bili zdravi, ali znate da PCR test pokaže zaostatke nakon, virusa. Nakon nekog vremena onda ne možeš dobiti negativan test koji je uvjet za ulazak u Rusiju, a ne uvjet za odigravanje utakmicama. I bez obzira što su liječnici rekli, dečki su vam zdravi, ne može vam dati papir, jer PCR test tako pokazuje, jer je preosjetljiv. Mi smo opet otišli bez šest igrača tamo, ili sedam, čak i tamo smo i zaginuli velikom razlikom, ali eto, odigrali smo utakmicu. Hrvatsko prvenstvo tada nismo igrali, ispričavam se, tako da tu ni nije bilo nikakvih... Mi se uključujemo u ligu za prvaka, tako da tu nismo imali doticaja sa prvenstvom. Naravno. Tu se sad javlja još jedna problematika koju ste vi također spomenuli. Mnogim igračima ističu ugovori baš u tom periodu kad bi se trebalo nastaviti prvenstvo, pa bi onda ti klubovi morali nastaviti završnicu lige, dosta oslabljeni, okrnjeni. Koliki je to problem? Imate li možda vi takvih igrača bez kojih biste ostali? Eto, prvenstvo se nastavlja tek krajem svibnja. Mi taj problem nemamo. Znači, ja ne govorim u svoje ime. Ja najmanje govorim u svoje ime. Imam neku dužnost i kao predsjednik Rukometnog saveza Osječko-baranjske županije i prema drugim klubovima, a i kao član upravnog odbora smatram Hrvatskog rukometnog saveza. Smatram da imam neku odgovornost i po tom pitanju. Rukometni klub Nexa ima igrače na 12 mjeseci pod ugovorom, ali to smo samo mi i rukometni klub PPD Zagreb u muškom sportu. Čak nisam siguran da i Podravka u ženskom sportu ima kao prva Hrvatske, nisam siguran, ali mislim da nema na 12 mjeseci. Znači, meni je bilo odgovoreno u rukometnom savezu da je to problem tih klubova, jer kakvi su to klubovi koji nemaju profesionalne igrače na 12 mjeseci. Ja bih volio da mi imamo Bundesligu i da je to tako, ali hrvatska realnost je trenutno takava. Tako da i treći najjači hrvatski klub, bila to Dubrava, bio to Poreč, bile to Sesvete, bio to Varaždin, nema ugovore s igračima na 12 mjeseci. Da ne govorim da neki igrači, jer su mladi, imaju mature, da puno igrača ima, jer su studenti, imaju ispite u 6. i 7. mjesecu koje treba spremati, da klubovi koji imaju igrače na moru, da imaju do 31.5. iznajmljene stanove, jer onda ti najmoprimci, to jest najmodavci, pardon, oni daju te stanove u turizam i nadaju se nešto će imati od te sezone. To su veliki problemi. Da spomenjem druge lige, znači druga hrvatska ženske lige, druge hrvatske ženske lige i prva B, tako zvana, zove se prva, ali to je prva B hrvatska liga, koje su isto dvije, imaju isto te probleme, pa to su amaterski klubovi koji su isto jednako ovom odlukom zakinuti. I to su ovi problemi koje sam nabrojao za njih strašni. Evo, ženski rukometni klub Umag je rekao da će raspustiti sve igračice, da će završiti prvenstvo sa kadetkinjama i juniorkama, znači sa djecom. Da, odluka koja u stvari utječe na toliko manjih sportskih rukometnih sredina koje se u biti s time nikako ne mogu nositi u stvari. Ja mislim da se ne mogu i ja ne vidim kako će se ta prvenstva završiti, iako želim da se završe do 30.6. kada se mora završiti prvenstvo. To je znači instrukcija od Europske rukometne federacije. Ja ne vidim načina kako. Nadam se da sam u krivu. Evo, vi kažete osobno da su se vama mnogi klubovi žalili da su morali odigravati utakmice praktički pod pritiskom, pod prisilom, iako su bili u istoj ili vrlo sličnoj situaciji za Zagreb. Kako na to gledate iz te perspektive? Da, mnogi klubovi su to napisali na kraju. Znači, i sa 8-9 igrača se išlo na utakmice i dan nakon izlaska iz samoizolacije. I tada je to bilo normalno, a sada je rečeno da je post-covid sindrom iznimno opasan i citirat ću da kod mladih ljudi može izazvati probleme da im napada srce, pluća i mozak. Citiram. Ja se slažem da se bojimo korone i post-covid sindroma, ali tada, kažem, su ti igrači to morali odigravati, tada ništa od toga, dok se svi ne procijepimo, a rok je 19.5. za sve nas klubove koji igramo Kup Hrvatske, nas 8 muški, ne znam na pamet ženski, ali još dva hrvatska kluba, Poreč i Kaštela, još prije 19. moraju odigrati
osminu finala, znači ovo je četvrtina finale, ali koja je zaostala, znači da li to gledam na kalendar 15. ili kada će oni to odigrati i kako će se do tada procijepiti, to je jedna znanstvena fantastika. Nije. Na kraju krajeva, vi ste bili jedini koji ste se toj odluci javno usprotivili na sjednici upravnog odbora, što ste i sami istaknuli u priopćenju nakon što je savez prihvatio i amenovao taj zahtjev PPD Zagreba. Zašto, ako kažete da se i ostali žale, zašto nitko nije drugi podigao glas, zašto svi stoje u Zagreb? Dan prije odluke ste rekli da se 5 klubova žalilo, e onda se tu nakon te sjednice upravnog odbora dogodila i skupština. Možete li malo pojasniti kako se to sve izdogađalo, kako ste vi to doživjeli? Evo da ja sad ne duljim na pamet. Evo ovako. Ja sam u tom rukometnom savezu član upravnog odbora od 2008. godine. Ja sam bio prilično siguran da će se ovako nešto dogoditi. To je malo eto, nevjerovatno, ali eto, u krajnjem slučaju i dogodilo se. Znači, bilo je 11 prisutnih članova upravnog odbora. Jako je bitno za naglasiti da članove upravnog odbora izabire predsjednik saveza i predlaže skupštini koja je onda pojedinačno za svakog glasa. Znači, da sada znate da je na svim skupštinama do sada, koliko ja znam, bio uvijek samo jedan predloženi predsjednik, nikad nije bilo dva. I onda je naravno izabran 100%-nom odlukom jer nikad nije bilo protiv kandidata. I onda naravno taj predsjednik je izabrao upravni odbor koji je prilično šarolik u smislu i geografski, da budu pokriveni svi dijelovi Hrvatske i tako bude tu neki predsjednik sponzora, da se gleda da ti ljudi zastupaju i da koji potiču iz nekih rukometnih sredina. Ali predsjednik ih je izabrao, skupština potvrdila, nije bilo protukandidata. Druga je stvar da su ti ljudi, neki od tih ljudi tamo sjede preko 20 godina. Ja sam tamo, znači kažem 12 godina, skoro svi su duže od mene. Imam 40 godina, mislim da sam još uvijek najmlađi, neki imaju preko 70. Znači dugo su tamo, možda malo više nemaju, neki od njih možda, a neki sigurno nemaju više ni kontakata sa tim svojim klubovima. I eto, odlučili su kako su odlučili, kako sam ja i očekivao. Ono što je drugo, da vam odgovorim na drugo pitanje, skupština je bila odmah poslije upravnog odbora. Skupština već malo bolje predstavljaju ljudi iz cijele Hrvatske, sve regije. Bilo nas je preko 40 na skupštini. Na skupštini se u stvari nalaze predstavnici tih klubova, je li tako? Predstavnici županijskih rukometnih saveza, koje čine klubovi. Znači županijskih rukometnih saveza, to su sve županije, plus udruga trenera, plus udruga sudaca i plus predstavnici klubova nositelja kvalitete prve i druge kategorije. To smo trenutno bili samo Nexe, PPD i Podravka. Na toj skupštini, koja je bila izvještena i redovna godišnja skupština, do točke razno i nakon točke razno, znači završila je skupština, nije bilo niti riječi izvještajne. Znači nitko nije ni spomenuo da se prekida prvenstvo, a kamoli o tom razgovarao. Kada je završila skupština, došlo je par ljudi do mene i pitalo Josipe šta je bilo na upravnom odboru, pa sam im ja prenio, a vjerujem da su neki tek iz medija saznali da što se dogodilo, a bili su na toj skupštini. Dobro, evo još jedna onako stvarno zanimljiva situacija. E sad, savez ističe u obrazloženju te odluke kako se nada da će se igrači i svi uključeni akteri u Premier ligu, organizatori, dakle suci, delegati, svi koji imaju ikakve prste u tome, cijepiti do trenutka kad do tog nastavka dođe. Dajte recite, je li došao neki akt, neka uredba da je to obavezno cijepljenje? Kako igrači reagiraju na to, kakvog ste vi stava, jeste li za cijepljenje, znamo da mnogi za koronu kažu da je prevara, moram vas i to pitati, kako vaši igrači gledaju na sve to. Vjerujem, rekli ste i sami, ima studenata, ima igrača koji još nisu punoljetni, tu će morati umjesto njih intervenirati roditelji, možda se roditelji ne slažu, uglavnom jedna dosta komplicirana situacija. Da, prvo što se tiče maloljetnih igrača, mislim da tu nitko uopće nije razmišljao, oni se sigurno ne moraju cijepiti, ali ispadne prema odluci upravnog odbora da svi koji se ne cijepe da moraju im predočiti negativni PCR test ne stariji od 48 sati o svom trošku da bi mogli igrati. Da li se to odnosi na maloljetne? Pretpostavljam da da, ali možda i ne, to se ne zna. Drugo, suci, delegati, mjeritelji vremena
i tako dalje. To su isti ljudi koji sude seniorske i juniorske utakmice, gotovo svi. Znači oni za ove U17 utakmice ne moraju biti cijepljeni, a za ove seniorske moraju biti cijepljeni. To je još jedna ovako nelogičnost. Što se tiče cijepljenja, pa dobro, znamo svi da se okay, treba cijepiti, ali isto tako treba se cijepiti, ali isto tako je stvar pojedinca da takvu odluku donese. Znači rukometaš koji smatra da se ne treba cijepiti morat će o svom trošku ili trošku kluba predočiti negativan PCR test koji košta. Znači vidjeli smo od Koke, znači rukovodni klub Koka, koji su među jačim klubovima u ženskoj prvoj ligi, koji su rekli da se njihovih pola igračica izjasnilo da se ne želi ne cijepiti. Želi cijepiti. A ako je AstraZeneca u pitanju da se nijedna ne želi cijepiti. Tako su rekli. Doduše, meni je iz rukometnom savezu rečeno kada sam rekao da se AstraZeneca, koje najčešće cijepivo, ne stignemo više cijepiti jer je 12 tjedana između dvije doze, rečeno je da će biti nabavljeno drugo cijepivo, da to nije problem. Znači Pfizer, Moderna, eto, da oni će to riješiti i to je onda velika stvar. Ali da smo, ako krenemo sutra, da se cijepimo sutra svi, 3 tjedna mora proći između dvije doze i onda još 2 tjedna da to bude sve kako je propisano, onda možemo krenuti 19. igrati, a ovi što igraju ranije za ostale utakmice onda ne stignu već sad. A ponavljam, ako se krenemo sutra cijepiti svi, 19. možemo krenuti. Pretpostavljam da će ova pauza, ovo otezanje, stvoriti i dodatne troškove za svaki klub, pa tako i za vas. Kako će vam to u financijskom smislu otežati završnicu sezone? I sad pretpostavljam da je Nekse, sigurno je, dobio i neke financijske blagodati zbog uspjeha u Europi. Evo, što vi mislite, kako će to utjecati na neke klubove koji nisu vašeg renomea, koje ne igraju Europu, koliko će ovo otežati u financijskom smislu manjim klubovima, uvjetno rečeno, završnicu sezone? Da, mi smo dobili neke financijske blagodati, nije to veliko, ali nije ni beznačajno za naše uspjehe u Europskoj ligi od Europske rukometne federacije. To je puno veći iznos u Ligi prvaka. I mi ćemo imati neke veće troškove, oni neće biti puno veći. I imamo više problema da je sad prekinut naš dobar ritam gdje smo bili u dobroj formi, da mi moramo napraviti neke mini pripreme i spremiti se dalje za nastavak sezone. Ali kao što sam rekao, strašan će biti problem za manje klubove koji će ili morati produživati ugovore na taj mjesec dana ili produživati najmove. I to je velik problem koji, ponavljam, mislim da neće uspjeti, da se neće uopće uspjeti odigrati do kraja. Čuo sam neke komentare gdje to nije ni bitno, da je bitno samo da se odigra Liga za prvaka, ali opet mislim da to nije fair prema svim tim klubovima koji su odigrali većinu lige. Razmišlja se o proširenju lige tako da niko ne ispadne pa da svi budu zadovoljni, pa da se toliko proširi da još i drugoligaši uđu i da eto bude svi sretni i zadovoljni. Nismo igrali, niko nije ispao, neki su ušli i 16 klubova u prvoj ligi, sad nas je 12 i to je to. Evo ovako osobno, što vi mislite, boji li se Zagreb da ih vi možete svrgnuti s trona? To se sad pitanje postavlja u nekom javnom sportskom prostoru. Je li došlo vrijeme da nek se konačno uzme neku titulu, možda kup, možda prvenstvo? Što bi to vama značilo kao prvom čovjeku kluba? Oni kažu da se ne boje, da će bolji pobijediti na terenu. Ja znam sigurno da možemo ravnopravno s njima igrati. Tako da volili bismo to eto, i vidjeti na terenu. Smatram da ćemo uzeti ove godine barem jednu titulu. Prilično sam u to uvjeren. Zašto to smatram, osim na kvalitetu rada i kvalitetu naših igrača, koji nedvojbeno imaju i oni, naravno. Smatram da možemo s njima igrati najviše, jer smo to pokazali u ovoj EHF Evropskoj ligi. Znači, rezultat je iza nas. Pobjedivali smo jače klubove od kojih su oni gubili većom razlikom, pa se za to imamo pravo barem nadati da ćemo uspjeti osvojiti neki trofej. Dobro. Ja bih sad malo prošao funkcioniranje samog saveza kao tijela i odluka koje se tamo donose, a utječu na sve. Vi ste, kao što sam rekao na početku, rekli ste i vi sami tijekom podcasta, član upravnog odbora HRS-a. Dajte malo pojasnite nama, ali i našim gledateljima,
Koja je točno vaša funkcija na toj poziciji u praksi i koje su vaše dužnosti kao čovjeka na toj funkciji? Upravni odbor se sastaje po potrebi, ali sastaje se nekoliko puta godišnje i donosi sve bitnije odluke vezane uz funkcioniranje rukometa u Hrvatskoj i naravno Hrvatske rukometne reprezentacije. Znači, sve bitnije odluke koje su propisane statutom, na upravnom odboru se raspravlja i donose se odluke koje često prije toga pripremi predsjednik, predsjedništvo i zaposlenici rukometnog saveza. Ja sam tu član, kažem, već dugi niz godina i eto, najčešće se gotovo sve odluke donose jednoglasno i rijetko su bile ovakve teme poput ove sad gdje je dolazilo do razjedinjenja. Bilo ih, ali ne često. Jeste li vi zadovoljni funkcioniranjem tog upravnog odbora i funkcioniranjem saveza kao takvog, kao najviše rukometne instance u Hrvatskoj? Osluškuje li savez kako dišu drugi klubovi, druge sredine koje su na kraju krajeva najbitnije za reproduciranje mladih talenata, njihovo odgajanje, pa samim time i na sam savez i njegov opstanak? Kako biste ocijenili komunikaciju saveza prema tim malim sredinama, onako ajmo od 1 do 10 uz neko obrazloženje vaše ocjene? Da. Pa iako sam i sam član upravnog odbora dugi niz godina, pa znači što god loše kažem, može biti tako onda i na moj račun, iako nas je u tom, kažem, upravnom odboru puno. Jako sam nezadovoljan funkcioniranjem rukometnog saveza. Evo, mogu reći prvenstveno zbog ove odluke zadnje, jer to baš pokazuje da se ne osluškuje, što kažu većina i mali klubovi, ne osluškuje se uopće. Smatram da situacija nije dobra jer jednostavno mora postojati odgovornost za loše stanje u hrvatskom rukometu. Naša muška reprezentacija ima najlošiji rezultat u zadnjih 20 godina. To se uvijek može dogoditi na terenu, imali su i Francuzi kikseve, ali su se vraćali. Kod nas će to biti puno teže jer smatram da nema niti sustava i smatram da smo zaista u teškom knockdownu. Znači i naš prvak i naša reprezentacija imaju prilično loše rezultate koji će se teško promijeniti i naravno da tu i Hrvatski rukometni savez nosi svoje dio odgovornosti. Smatrate li da tim neosluškivanje malih sredina dugoročno savez u biti sam sebi pucao nogu, jer kao što sam rekao, te male sredine su suština rukometne budućnosti, te male sredine stvaraju igrače koji kasnije mogu doći u velike klubove, da li je to Nexe, da li je to Zamet, da li je to Zagreb, jedno onako dosta neodgovorno ponašanje, kako vi na to gledate? Pa smatram da eto, nisu poslušani ti mali klubovi i smatram da ih je sve manje i smatram da su u sve većim problemima, ovo im je još dodatan problem. I evo ga, kada je bilo u kuloarima oko upravnog odbora, imali smo neke razgovore kratko nakon upravnog odbora, sam imao ja s nekim pojedincima, kada je rečeno da će se liga širiti, prva liga, premijer Hrvatska liga širiti muška na 16 klubova, onda jedan čovjek koji je stručan, koji je tamo bio prisutan, mi je rekao, ali Josipe, ovo nema smisla, pa mi nemamo dovoljno kvalitetnih igrača za 16 klubova u prvoj Hrvatskoj ligi. Pa nekad smo ih imali za dve Hrvatske lige. A sada, ako je to tako, onda nam je budućnost baš i nije svjetla. Da. Jučer se javno pobunio i direktor ženskog rukometnog kluba Koka, već smo ga spominjali, David Premužić, koji je rekao, i sad ću ga citirati, u upravnom odboru HRS-a postoji ljudi koji bi štitili interese kompletnog ženskog i muškog rukometa, imaju iznimno loš odnos prema klubovima i ne postoji komunikacija prema klubovima, nego se nama samo serviraju odluke. Dakle, on je još je dodao, 80 utakmica se odigralo s višetjednim izolacijama, 80% utakmica se odigralo s višetjednim izolacijama, odgodama, koje kakvim promjenama i svi smo s time živjeli, a sad kad se u Zagrebu dogodi problem, svi se moraju uskladiti s njima. Stojite li vi uz te njegove rečenice i kako to komentirate? Pa mislim da nemam što dodati, mislim da je čovjek sve rekao. Mogu se samo s njim složiti. Dobro, evo kratko, jasno i vrlo jednostavno, nedvosmisleno. Ajmo malo jednom čovjeku koji se puno spominje u negativnom kontekstu, Zoran Gobac, za mnoge gazda hrvatskog rukometa. Iz vaše perspektive, vuče li doista sve konce? Poznajete li ga vi osobno, komunicirate li s njim?
kako je vaše mišljenje o njemu. On tvrdi, on je rekao u intervju nakon neuspjeha u kvalifikacijama za olimpijadu, za olimpijske igre, odnosno da je da se savez ne nalazi niti u kakvoj krizi, da nema problema, da sve funkcionira savršeno. Vi to mišljenje očito ne dijelite s njime. Da, Zorana Gobca poznajem osobno, naravno. U zadnje vrijeme smo u slabijoj komunikaciji, zadnje dvije godine prije smo bili češće. Komunikaciju imamo najčešće kada se sretnemo. Nedvojbena je činjenica da je on, kako često ga zovu u medijima, alfa i omega hrvatskog rukometa. I ono što je još isto tako nedvojbeno, da u Hrvatskom rukometnom savezu ne može proći niti jedna bitnija odluka bez njegovog odobrenja i njegovog znanja. To je jedna činjenica koju niko ne može pobiti i koju će svi koji znaju stanje u hrvatskom rukometu potvrditi. Je li onda Zoran Gobac u stvari gazda, a da li onda gospodin Tomislav Grahovac ima neku ceremonijalnu ulogu po uzoru na hrvatskog predsjednika? Sigurno da je Zoran Gobac glavni u hrvatskom rukometu. Tomislav Grahovac je predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza, ali sam gotovo siguran da se za svaku bitniju odluku itekako sa njim konzultira. Dobro, ajmo se još malo vratiti nešto ljepšim temama. Imali smo već puno podcasta i uglavnom neki konsenzus je da se puno stvari treba poboljšati da bi dočekali boljita hrvatskog rukometa. Ajmo mi na Nexe, osjetite li od kako Nexe napreduje u Europi neki veći interes, neko povećalo iz Europe po pitanju zanimanja za vaše igrače? Imali nekih upita? Jaganjac, Moreno Car, Ribetić, Mileta, puno je tu mladih zanimljivih igrača. Nazire li se možda neki odlazak, neka prodaja, ako smijete podijeliti takve informacije? Da, pa ovako, mi smo uvijek bili doživljavani iz Europe i u Seha Ligi kao jedan eto simpatičan klub koji dobro radi iz jednog malog grada, i to nam je uvijek bila želja promijeniti, da postanemo jedan jak, stabilan klub koji radi velike stvari i teži boljem rezultatu. I to se počelo mijenjati. Eto, razvili smo i dosta mladih igrača, od njih napravili velike igrače. Dosta njih je došlo iz drugih klubova koji su ih stvorili, a ne nismo ih mi stvorili od početka. To je iz malih sredina. Bitnosti drugih kluba, iz malih sredina. Pa i taj Halil Jaganjac je došao iz jednog malog kluba. I eto, Pribetić je došao iz Poreća, tako da sada ne nabraja Mileta iz Labina, što ispominjete. Znači, što se tiče interesa za naše igrače, oni postoje, ali što se tog tiče, ti veliki klubovi često nas menadžeri zovu, često nas zovu i veliki klubovi. Već imam ja imidž jednog malo tvrđeg pregovarača i teško puštam naše igrače u inozemstvo, naravno uz dogovor sa njima, nije ni da blokiram njima njihovu karijeru, ali to se mora dogoditi da bude pod dobrim uvjetima i za njih i za klub, ako su s klubom pod ugovorom. Nismo imali incidenata, nismo imali nezadovoljnih igrača, ali ono što vam mogu potvrditi, a to je, neću reći sa 100% sigurnošću, jer uvijek se nešto može dogoditi, ali sa 90% sigurnošću, da niko od nositeljih igrača neće otići iz Nexa, od nositelja igre, da će svi ostati, svi naši nositelji igre u rukometnom klubu Nexe. Plus da ćemo se pojačati i vrlo brzo ćemo početi izbacivati imena, neki su i poznati, tako da ćemo biti i na višljoj razini u sljedećoj sezoni i gdje ćemo sa pravom očekivati, dići planovi i očekivati još bolje rezultate. Znači, ali kažete, uvijek ste htjeli da se to promijeni, znači, pretpostavljam da se sada krenulo mijenjati, da vas gledaju ozbiljnije. Jeste li zadovoljni financijskim ponudama za igrače ili su još uvijek malo podcjenjivački nastrojeni po tom smislu? Kako na to gledate? Mislite na zahtjeve igrača prema nama ili financijske ponude prema našim, našim igračima? Ponude za vaše igrače, nude li dovoljno ili podcjenjuju pa vi morate dizati tu cijenu, kako to izgleda sa tržištu? Najviše podcjenjuju. Spomenu neki iznos od nekoliko desetaka tisuća eura za nekog najboljeg igrača i misle da ćemo zagristi
da nam treba novaca, što je normalno, jer mnogi hrvatski klubovi, mnogi klubovi sa ovih naših prostora, još uvijek smo mi tretirani kao balkanski klubovi, bi itekako zagrezli, a onda se malo iznenade kad dobiju odgovor i da duše sada sve više vide da smo mi ipak malo stabilniji klub koji ne idemo na prvu i sigurno ne bismo na uštrb kvalitete davali igrače za sitne novce. Dobro. Josipe, evo, s ovime ćemo završiti naš podcast. Puno toga smo prošli. Imam dojam, kad bismo htjeli ući u dubinu svih tema, da bi nam trebao podcast od 1-3 sata, ali nažalost nemamo toliko vremena, vjerujem da nemate ni vi. Puno vam hvala na odazivu i puno sreće i vama i vašoj grupaciji RK Nexe i klubu RK Nexe, kako u završnici ove, tako i iduće sezone. Još jednom hvala. Hvala lijepo, bit će još vremena, vidimo se mi još. Pozdrav. Pozdrav, bok. Ok.